1223. otišli su na ređenje jednom Dominikancu u Franjevci dole u dolinu i nije bio propovjednik došao, a poglavar je rekao, pa oče Antune, pa vi niste tu poznat, vi možete propovijedati, a takve propovjedi nitko nije čuo i od onda, od 1223. pa do 1231. Dakle, živio je 32 godine, malo je živio, on je bio najglasovitiji propovjednik, cijelu je Italiju prošao, južnu Francusku, ali u međuvremenu su se braća Franjevci, toliko ih je bilo da je osnovali su u Bolonji mali, veliki samostan, ali mali teološki studij i Sveti Franjo je napisao bratu Antunu ovo pismo. Bratu Antunu, svome biskupu, jer je smatrao da onaj koji tumači teologiju braći vrši malu biskupsku dužnost. Brat Franjo, pozdrav. Drago mi je da predaješ braći svetu teologiju. Samo da zbog toga studija ne gasiš duh molitve i pobožnosti kako piše u našem pravilu. Sveti Franjo je i to dopustio da braća uče teologiju, da se spremaju za svećeništvo i dao je profesora, ali mu je rekao da nadasve treba ljubiti i studirati, da bude Bogu mio, a to je Antun već odavna želio. Međutim, od tada on putuje Italijom, južnu Francusku, a sve pješice, na Mazgi, na Magarcu, kako je uspio, pa je došao u gradove Montpellier i druge, kad se ide u Lourdes, to su gradovi tamo, i svuda je propovijedao, bio je čak provincijal, to jest imao je nekoliko samostana pod sobom i tako dalje. Iz toga vremena pripovjedaju da je bio nadaren bilokacijom. Na Veliku subotu je u jednom samostanu trebalo pjevati uskrsni himan, a on je u drugom samostanu propovijedao. A najedanput su ga vidjeli na jednom i na drugom mjestu i pjevao je uskrsni himan i onda se opet povukao na mjesto gdje je propovijedao. Sveti Antun je 1230. bio na generalnom zborovanju Franjevaca koji su uvijek raspravljali koliko se vjerno opslužuje franjevačko pravilo, bilo ih je već više tisuća. I tada su išli papi Greguru IX i s njima brat Antun. I tamo je dogodilo se da je papa zaželio da propovijeda pred papom i pred kardinalima. A tako je propovjed razvio da je Sveto pismo samo sipao kao iz rukava, pa je papa Grgur rekao da je propovjedao kao da je škrinja zavjetna. To je ono što u litanijama piše, da je kovčeg zavjetni, tu su se čuvale 2 ploče na koje je Bog dao zapisati svojih 10 zapovjedi. To je bila najsvetija stvar u Jerusalemu, a rekao je papa, evo ovaj čovjek je prava škrinja zavjetna. Međutim, 1229. do 30. on je došao prvi puta u Padovu. I najedanput Španjola, Hispanus su ga zvali, frater Antonius Hispanus, je postao Sveti Antun Padovanski. Samo je 2 godine živio u Padovi, a Padova je tada doživjela svoj najveći procvat, jer je on uveo cijelu korizmu propovijedao. Propovijedao je svaki dan. I napisao je te propovjedi, to su debeli svesci, imaju svi skupa 3 velika sveska, preko 1000 stranica, za sve propovjedi napisao, tako da kad je došao
da se malo odmori, on je onda pisao. Kad išao propovijedati, onda je ispovjedao. Tako da je on inače zdrav i čil od neurednoga života, ali kao Božji propovjednik umro od vodene bolesti. I to je nakon te korizme u Padovi. Ali prije toga je on ispisao svoje propovjedi velike. U njemu ima na tisuće citata Svetoga pisma, na tisuće događaja iz zoologije, botanike i svega. A onda kad je svršila ta Padova, osjetio je da je malaksao i otišao je Campo San Piero, to je gradić blizu Padove. Tu je na jednom orahu, jer je bio bolestan od vodene bolesti, mu grof Tiso sagradio malu čeliju i tu je znao dugo sjedjeti, moliti se i spavati. Iz toga doba je zapisano njegovi životopisci da je jedne noći Tiso nije išao spavati, nego je gledao, najedanput ugledao u sobi Svetog Antuna kako jedno malo dijete u njegovim rukama, a on sav u zanosu. Ali to je bilo par minuta, dijete je nestalo, a Antun je dalje molio. Pitao ga je drugi dan, što je to bilo? A Antun mi je rekao, pasi da šutiš o tom do moje smrti. To je bio dijete Isus, koje mi se ukazalo u mojoj molitvi da mu poljubim ručice i nožice. I zato se Sveti Antun, Sveti Josip, Sveti Antun i još koji taj svetac se slikaju s djetetom Isusom. Marija je uvijek tu koja gleda, koja mu nudi Isusa, a on ga uvijek ljubi. No Sveti Antun ima i druge znakove po kojima ga prepoznajemo. Prije svega, tu je franjevački habit i pasac, a onda redovito se slika s Liljanom. Liljan je znak čistoće, ali u isto vrijeme on je znak po današnjem evanđelju da se ne brinemo tjeskobno svim svojim silama samo za ovaj svijet, nego da imamo misao usmjerenu, da svojim zanimanjima svima hvalimo Boga i uzdržavamo svoju obitelj, ali da vječno mislimo da smrt nije točka, nego dvotočka i tada da znamo da ovom životu zaslužimo vječni život.